Poštovani gledaoci, evo na samom kraju uh, uputio bi savjet uh, hefti. Uh, mislim da bi jedan od najboljih savjeta bio uh, ovo što smo spomenuli u hadisu Allahovog poslanika sallallahu i u kome on kaže: "Čudna li je stvar svakog vjernika? Njemu je svakodnevno i u svakoj prilici dobro. Ako ga pogodi kakvo dobro, on Allahu dželle zahvali i na kraju mu opet bude dobro. A ako ga zadesi kakva poteškoća, ako mu je Allah odredio da mu se desi nekako iskušenje, nekakva nesreća ili zlo, on se strpi i opet na kraju kao vjernik izađe, kao poz, izađe pozitivan rezultat jer će dobiti ogromnu nagradu za tu strpljivost. I zato pozivam vas da, da podignemo glavu, da budemo hrabri, da budemo borci da e, također znamo da je Allah Đelešanu taj koji je sve odredio, propisao, ali od nas je zatražio maksimalni angažman na putu e, dobročinstva, e, borbe u životu na ovome svijetu, a krajnji cilj je naše, naša dobrobit u vječnom uživanju na hiretu Džennet, Firdevsu, ako Bog da.